U zajednici Talijana Vodnjan održana je 4. redovna sjednica Skupštine Talijanske unije, na kojoj se sastalo 46 vijećnika. Na dnevnom redu je bio proračun za 2022. godinu te imenovanje članova upravnog odbora EDIT-a i Centra za povijesne istraživanja iz Rovinja. Sve jako bitne točke, siguran sam da ćemo danas imati konstruktivnu diskusiju unutar skupštine i vjerujem da će na kraju svi podržati naše prijedloge i da će se stvari odvijati kako je planirano. 2022. godina bila je izazovna za Talijansku uniju, ali je trud urodio plodom kroz realizaciju važnih projekata. Prošle godine smo imali realizaciju tri vrste projekta. Imali smo strateške projekte poput srednje škole u Bujama, koji smo dovršili zahvaljujući financijama iz Republike Italije i uz podršku vlade Republike Hrvatske i Istarske županije. U svakom slučaju tu je bilo i nekih povijesnih projekata poput Lerona, što se odvija ovdje u Vodnjanu, ili festival Istroveneto, festival Istrioto, uglavnom te naše, kako bi rekao, povijesne aktivnosti, a imali smo i neke inovativne aktivnosti i neke aktivnosti koje smo uspjeli na neki način nanovo oživjeti, poput kolonija za naše najmlađe, poput kažemo edukacija za naše predsjednike, poput kažemo izleta, iako su to na neki način neka putovanja, kulturna putovanja naših članova. Tako da evo, bilo je svega, bio je ovako jedna intenzivna godina i na svu sreću da je bila takva, jer nakon COVID-a nam je baš trebalo tako jedna godina da možemo sprovesti sve projekte koje smo se zaželjeli. Saldo bilance za 2022. godinu pozitivan je te je jednoglasno prihvaćeno strane svih vijećnika. Za kraj imenovani su predstavnici riječkog nakladnika EDIT-a, a to su Debora Radolović iz Pule, Roberta Grassi Bartolić iz Svetog Lovreća, Pamela Vincoletto iz Hrvatini, Gianfranca Šuran iz Rovinja i Sandro Vrančić iz Rijeke. U upravnom odboru povijesno-istraživačkog centra Rovinj, također s četverogodišnjim mandatom, izabrana su 4 člana imenovana od strane Talijanske unije. Claudio Grbac iz Šišana, Corrado Giraldo iz Galižane, Matteo Tromba iz Rovinja i Roberta Vincoletto iz Hrvatini.